Dosadašnja praksa procjene djece s poteškoćama u razvoju i invaliditetom nije bila dobra. Bila je diskriminirajuća, smatraju roditelji. Velike nade polažu u reformu na koju se radi 3 godine. Mislimo da ćemo uvelike olakšati sam pristup roditelja, djece, obrazovnim institucijama i svim ostalim institucijama i da ćemo napokon dobiti onu podršku koju ta djeca zaslužuju. Konkretno, više se neće ići na kategorizaciju djece i tretiranje njihove poteškoće, nego će se raditi na prepoznavanju njihovih potencijala i uključenosti u društvo. Mi mislimo da je ovo jedan prvi korak ka boljem društvu za djecu sa poteškoćama u razvoju. Znači, stručna tijela su formirana na principu da su u njima ljudi koji su iz struke, koji će raditi direktno na terenu zajedno sa koordinatorima, predstavnicima zdravstvenih, socijalnih i obrazovnih ustanova. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije prva je u regiji koja je u straženje funkcionalnih nedostataka djece uvela i popis sposobnosti, potreba i interesa djeteta. To je ono što je novo ovdje na području vaše Hercegovačko-neretvanske županije, da mi bitno proširujemo proces procjene djeteta i dajemo mu potpuni smisao u vidu iskorištavanja kapaciteta koje dijete ima. Diskriminacija s kojom se suočavaju od samog početka nastavlja se kroz cijeli život. Susreću se s diskriminacijom kad su u pitanju prava na obrazovanje, zdravstvenu zaštitu, zapošljavanje i da budu ravnopravni građani. Djeca s poteškoćama su najranjivija i najmarginaliziranija skupina svugdje, pa tako i u BiH, zaključuje Kan. Najvažnije je raditi s obiteljima, a upravo ova reforma stavlja fokus na interes djeteta i obitelji. Svako dijete ima svoj potencijal i ako struka napravi dobru detekciju, može mu značajno olakšati samostalno funkcioniranje.